Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite Sedmicu, emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih zbivanja ovoga tjedna. Evo što izdvajamo. Veća kvaliteta života rezultira demografskim plusom u Dugopolju. Započela rekonstrukcija raskrižja Širina. Gradonačelnik Tomasović najavio planove za 2022. godinu. Općina Dugopolje jedna je od rijetkih u demografskom plusu, a put do pozitivnih rezultata osiguran je planskom organizacijom, pružanjem kvalitete života, oblikovanja svega onoga što mladoj obitelji treba. Primjer je i razvoj stambene zone u Koprivno. Dugopolje. Ruralna oaza za ugodan, miran, obiteljski život. Dokazuje to razvoj stambenih zona, a u to smo se uvjerili posjetivši Koprivno. Sportski sadržaj, netaknuta priroda, uređenje okoliša i ulica samo su dio ove priče. Najnovije uređenje odnosi se na nogostupe. Općina Dugopolje je uložila oko pola milijuna kuna u stambenu zonu u Koprivnome. Izgradili smo oko 700 metara nogostupa uz županijsku cestu koja prolazi kroz Koprivno i u našoj stambenoj zoni tu. Inače, Koprivno je jedno od naselja općine Dugopolje koje je imalo demografski rast, također i sama naselje Dugopolje. Stoga je bilo izuzetno važno nastaviti ovaj trend razvoja naših stambenih zona. Kao što vidimo, u Koprivnom se dešava pravi jedan bum izgradnje, rade se objekti koje zaslužuju da infrastruktura općina prati u stopu. Nakon postavljenih nogostupa slijede ostali detalji koji će zaokružiti vizualni identitet. Tako da ćemo, nakon što smo dovršili nogostupe, dovršiti i hortikulturu. Ovdje ćemo posaditi drvored i s tim je ova stambena zona dobila onaj svoj pravi sjaj. Nadam se da će se i nastaviti trend stanogradnje, stoga će općina Dugopolje također izgraditi još jednu stambenu zonu koju sam već više puta najavio, to je stambena zona Slavušija koja se nalazi na staroj Kliškoj cesti, put Klisa. Inače, ovaj nogostup kojeg smo izgradili, najvažniji dio je ovaj koji se upravo nalazi uz županijsku cestu radi sigurnosti pješaka i školaraca. I evo, nadam se da su Koprivljani zadovoljni. Općina Dugopolje će definitivno nastaviti i dalje ulagati u ovo naselje. O vrijednosti spomenutog projekta načelnik je kazao. Što se tiče ovoga projekta, radi se samo oko pola milijuna kuna samo za nogostupe. Hortikultura će tu još biti nešto preko 100.000 kuna. Imamo još nogostupa za izgraditi, znači nekakav konačni cilj je doći sa nogostupom do same poduzetničke zone Podi, tako da imamo jednu neprekidnu šetnicu ili za bicikliste za šetnju, za bilo šta. Svakako, pitamo se što to na prvi pogled privlači mlade obitelji, zašto Koprivno postaje željena destinacija stanovanja. Pa, više je razloga zašto je Dugopolje upravo atraktivno za doseljavanje, osim što imamo apsolutno sve infrastrukturne i druge pogodnosti koja mlada obitelj može tražiti. Također, cijena stanova u Dugopolju je još uvijek poprilično konkurentna u odnosu na Solin ili na grad Split. Ono što je potrebno da općina i dalje ostvaruje uvjete, znači, za izgradnju takvih stambenih jedinica, da se zadrži ta kvaliteta života, znači da ne ide u nekakvu hiper izgradnju, nego da svaki kvart ima i dječje igralište, ima nogostupe, ima, znači, svu potrebnu infrastrukturu da bi se tu moglo živjeti što ugodnije. Aktualni demografski podaci otkrivaju smanjenje broja stanovnika, a Dugopolje bilježi porast. Načelnik će nastaviti s dosadašnjim uspješnim mjerama. Sama blizina grada Splita, taj jedan veliki gospodarski razvoj koji je općina Dugopolje sve ove godine ima, je uzrok zašto se tu dešava taj jedan demografski porast. Mi to moramo iskoristiti, moramo i dalje ulagati u naše poduzetničke zone, stvarati radna mjesta. Izgradili smo novi vrtić, radimo intenzivno na dogradnji osnovne škole, dakle da ostvarimo sve što moguće bolje uvjete za mlade obitelji.
da su im, znači, djeca zbrinuta, da imaju gdje raditi, da gdje se imaju gdje rekreirati, da te njihove stanovi koji su na ponudi da budu što konkurentniji cijenom. Uvijek može bolje. Dodatno će se raditi na podizanju kvalitete života u ovom ruralnom području. Ono što sad želimo napraviti je proširiti osnovnu školu, uvesti znači, jednosmjenski rad, jutarnji rad, što je izuzetno bitno također za zaposlene roditelje, da im djeca idu praktički skupa s njima u školu, i onda produženi boravak gdje će to dijete dobiti zdravi obrok, gdje će s tim djetetom nekakav profesor koji je dodatno plaćen riješiti domaći rad, učiti i tako dalje dok roditelj se ne vrati sa posla. I na kraju krajeva ta obitelj tu u Dugopolju ima i ambulantu, ima shopping centre, ima, znači, sve ostale potrebne sadržaje za kvalitetan život. Znači, to je jedna cijela paleta aktivnosti koji moraju biti zadovoljene da bi se moglo reći da tu neko može komodno živjeti. Infrastrukturni radovi se nastavljaju, no većina je već dovršena. Infrastrukturno smo mi manje više tu sve napravili. Ono što nam slijedi je dovršetak glavnog kanalizacijskog spoja prema našoj poduzetničkoj zoni, tako da će profunkcionirati kanalizacija ovdje u Koprivnome. To je dio projekta urbane aglomeracije i očekujemo početak radova ove godine. Radi se o gotovo 30 milijuna kuna radova koji će se odvijati na području općine Dugopolje. Sa tom kanalizacijom praktički smo dovršili sve infrastrukturno što je bilo potrebno. Slijedi nam razvoj ovako nogostupa, pješačkih, biciklističkih staza, eventualno dječjih igrališta, i ako se nastave trendovi u Koprivnoj kakvi su do sada, definitivno ćemo razmišljati o jednom područnom vrtiću, možda i područnoj školi. U svakom slučaju, svaki sljedeći korak bit će usmjeren potrebama djece i mladih obitelji. Ministar Butković je nakon posjeta Zadru stigao i do Solina, gdje je sudjelovao na uvođenju izvođača u posao na projektu rekonstrukcije raskrižja Širina. Nakon posjete Zadarskoj županiji, ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković zaputio se u Splitsko-dalmatinsku županiju, gdje je sudjelovao na uvođenju izvođača u posao na projektu rekonstrukcije raskrižja Širina u Solinu. Naravno, nakon realizacije istočne rampe koja je napravljena, zapadne rampe koje ćemo kasnije isto tako pogledati koje je u izvođenju, danas je uvođenje u posao i na ovom dijelu Širine, projektu koji je vrijedan oko 140 milijuna kuna bez PDV-a i koji je, naravno, danas, nakon što je dobio građevnu dozvolu, prošle godine je potpisan ugovor, danas je uvođenje u posao i to će s tim projektom će zapravo u tri koraka završiti bitno prometno rješavanje i smanjenje gužvi koji su bile prisutne ovdje na ulasku u grad Split na ovom raskrižu koje je po frekvenciji jedno od najprometnijih u cijeloj Republici Hrvatskoj. 2022. godina bit će godina bagera u našoj županiji, kako kroz aglomeracije, tako kroz prometnu infrastrukturu, istaknuo je župan. Drago mi je da već u siječnju mjesecu se kreće intenzivno s aktivnostima, prije svega sa ovim projektom vrijednim 137 milijuna kuna plus PDV, projektom koji je drugi po frekventnosti prometnoj u cijeloj Republici Hrvatskoj. Ovim projektom će biti ovo raskrižje rasterećeno, a projektom na istočnoj strani grada Splita u Stobreču, i to prvo najfrekventnije raskrižje u Republici Hrvatskoj, će biti rasterećeno. S druge strane, ovaj projekt je pretpostavka za još jedan ulaz u grad Split. Naime, čuli ste od poštovanog gospodina ministra da prometnicom od čvora Vučevica preko tunela Kozjak do D8 ovo će biti točka koja će olakšati promet za grad Split. Dakle, sve što prometuje iz pravca Kaštela, Trogira, preko tunela Kozjak, doći će na taj nadvožnjak, preći će preko sada već pri kraju zapadne rampe i direktno ste u samom centru Splita što se tiče ovog sjevernog i zapadnog dijela
aglomeracije koja pripada gradu Splitu. Rok za realizaciju projekta iznosi 2 godine. Iako je izvođač danas službeno uveden u posao, radovi na rekonstrukciji širine zbog arheoloških radova započet će tek za mjesec dana. Ono što želim naglasiti je da je, i što je malo prije bilo pitanje, znači vrijednost radova je 137 milijuna kuna, rok za završetak radova je 2 godine i time ćemo zapravo završiti, nakon što ćemo završiti zapadnu rampu i raskrižest obreć, zahvate na postojećoj mreži cesta na širem području grada Splita i značajno povećati propusnu moć na ovom području. I nastavno sa svim ovim novim projektima koje planiramo, mislimo da će nakon ovoga Split biti kvalitetno prometno riješen. Sve ove nove projekte koje je župan naglasio. Želim samo još jedanput istaknuti da danas smo uveli izvođača u posao, međutim fizički radovi će krenuti negdje za mjesec dana, s obzirom da se ovdje odvijaju arheološki radovi, a izvođač radova, grupa DIV, će od danas pa nadalje počinje teći rok za završetak projekta i oni počinju sa pripremom izvedbene dokumentacije i radioničkih nacrta za čeličnu konstrukciju. Svi radovi će se odvijati na način da neće ometati postojeći promet. Nadvožnjak je dug 506 metara, cijeli zahvat je na duljine oko 1 km. Osim tog nadvožnjaka rekonstruirat će se i 2 mosta, stari i novi Jadro. Visina će se uklopiti sa postojećim objektima na trasi. Dakle, to je otprilike su neke tehničke karakteristike. Radovi, što je najvažnije, svi radovi ovog ljeta će se odvijati i neće smetati postojeći promet. Tek sljedeće godine ćemo imati određene privremene regulacije prometa koje ćemo dogovoriti i sa gradom Solinom i sa županijom vezano za da bi se što prihvatljivije za ljude, za sudionike u prometu odvijao taj promet, kao što smo napravili i na zapadnoj rampi gdje zapravo smo u suradnji sa lokalnom samoupravom, mislim, vrlo kvalitetno riješili privremenu regulaciju prometa. Zadovoljstvo nije krio ni solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević. Najprije želim izraziti zadovoljstvo što nakon dugo, dugo godina, pa rekao bih čak i desetljeća čekanja, konačno se smrtve točke pokreću veliki promet, infrastrukturni projekti ovdje na širem splitskom području, uključujući i ovo raskrižje širina. Kao što smo čuli, to je raskrižje drugo u Hrvatskoj po opterećenosti prometa i opterećenosti po broju automobila i sasvim sigurno to će dati jednu novu prometnu dimenziju ne samo gradu Solinu, nego ovo cirom širem području, prije svega Splitu kao najvećem urbanom središtu ovdje. Međutim, isto tako moram istaknuti za sve te velike promete i infrastrukturne projekte, jedna od prioritetnijih stvari što se tiče grada Solina je to izgradnja ove pristupne rampe pored Salona Mola prema za naše naselja Mravinice, Kućine i Priko Vode. Nisam zadovoljan dinamikom realizacije s obzirom na činjenicu da smo već evo prije godinu dana da je izabran izvođač radova. Sad sam razgovarao i sa direktorom Hrvatskih cesta i doista očekujem da u vrlo skorom roku u interesu svih naših građana krenu radovi i da se to konačno napravi. Ovo raskrižje već dugi niz godina zahtjeva temeljitu rekonstrukciju, a posebno zbog toga što predstavlja drugo najprometnije križanje u cijeloj Hrvatskoj. Župan Blaženko Boban održao je radni sastanak s ministricom kulture i medija na temu aktualnih kulturnih projekata na području Splitsko-dalmatinske županije. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban održao je radni sastanak s ministricom kulture i medija Ninom Obuljen Kožinek. Tema sastanka, Salona i njezino pozicioniranje unutar novog operativnog programa, no i ostali projekti poput obnove muzeja na Visu, odnosno izgradnja novog, projektna dokumentacija za pustinju Blaca na otoku Braču. Imali smo više tema za razgovor. Tema za razgovor su uglavnom vezane za kulturnu baštinu na području Splitsko-dalmatinske županije. Prva i nezaobilazna tema je uvijek, bar kad sam ja u pitanju, Salona i njeno pozicioniranje unutar novog operativnog programa. Drugo je Crvljevica, vodeći računa o našoj Dalmatinskoj zagori, lokacija Steci u Cisti Provo. Dogovorili smo da ćemo odraditi
što brže, vjerojatno već idući tjedan, sastanak sa Hrvatskim cestama i sa resornim ministarstvom Hrvatskih cesta, s Ministarstvom kulture, općina Cista Provo i Splitsko-dalmatinska županija. Naime, po već izrađenoj projektnoj dokumentaciji potrebno je izmjestiti jedan dio državne ceste kako bi lokalitet se mogao definirati samostalno kao lokalitet, a da ga ne presjeca prometnica. Izvijestili smo ministricu kako smo pripremili projektnu dokumentaciju za pustinju Blaca na otoku Braču i kako smo pripremljeni za muzej kulturne baštine na otoku Hvaru, spremni u kandidiranje. Ministra nas je izvijestila da zbog opravdanih razloga, a to je nažalost potres u Zagrebu koji vrvi kulturnom baštinom i potres na Banovini, iziskuje jako puno financijskih sredstava iz resornog ministarstva kulture i da ćemo vjerojatno za ovaj segment, odnosno za ovu godinu, dok se taj segment ne riješi, morate se malo strpiti, da nastavimo dalje s pripremama projektne dokumentacije koju smo uistinu, evo, po ovom izvještaju zakotrljali. Drago mi je da ministar kulture uistinu zna da je Splitsko-dalmatinska županija primarna županija u brizi za kulturnu baštinu na području cijele Republike Hrvatske, jer to je u konačnici i pripada. Na tako malom i uskom prostoru kulturna baština u ovoj Solinskoj prodolini vjerojatno se nigdje u svijetu ne može naći takva vrijednost. Specifičnost ove županije, njena je bogata kulturna baština, istaknula je ministrica. Ono što je specifičnost ove županije je da je ona sigurno kao županija najbogatija kulturnom baštinom, ima tri lokaliteta upisana na UNESCO-ov popis, ona ima nesrazmjerno u odnosu na druge županije veliki broj i gradova i općina, više od 55 jedinica lokalne samouprave, ona je prostorno izrazito raspršena, pa evo i činjenica da je to jedina županija za područje koje mi imamo tri konzervatorska odjela svjedoči koliki je intenzitet i bogatstvo kulturne baštine i mi smo svjesni da koliko god ulažemo zapravo nikad neće biti dovoljno, međutim zato moramo utvrditi prioritete i u skladu s mogućnostima određivati se i dalje ulagati i obnavljati kulturnu baštinu zbog njene vrijednosti u prvom redu, zbog važnosti za zajednicu, a onda i zbog velikih potencijala u privlačenju turista. Uz župana sastanku su nazočili i pročelnik kabineta župana Davor Pavić, te pročelnik upravnog odjela za prosvjetu, kulturu, tehničku kulturu i sport Tomislav Đonić. Obilaznica Omiša, nova gradska luka, dio su infrastrukturne renesanse koju proživljava Omiš. Gradonačelnik Ivo Tomasović govori o planovima za 2022. godinu. Obilaznica je još počela krajem 2019. a projekt izgradnje gradske luke krajem 2020. je krenuo. Dakle, to su dva zaista velika i značajna projekta za naš grad. Dakle, obilaznica je negdje vrijednost oko 150 milijuna kuna, a luka je negdje oko 90 milijuna kuna. Ono što očekujemo u budućnosti, još jedan veliki projekt koji bi se trebao financirati iz nacionalnog programa oporavak i otpornost, to je izgradnja nove srednje škole u Omišu. Dakle, grad je već odavno, prije 3 godine, ishodio sve dozvole, odradio ovaj dio koji je bio obavezan odraditi. Dakle, to je projekt koji se radi zajedno u suradnji sa županijom i sada županija prijavila na ministarstvo projekt kao prioritetan, projekt izgradnje srednje škole i očekujemo da će ući ovaj program, nacionalni program oporavka i otpornosti, financiranje iz sredstava Europske unije. Dakle, imali smo projekt uređenja glavne ulice Fošal, nakon isto tako smo imali i projekt uređenja biciklističko-pješačke staze i uređenja plaža na predjelu Slavinje Brzet, pa smo imali i projekt uređenja starog groblja, omiškog starog groblja koje spada pod zaštićeno kulturno dobro. Dakle, Slavinje Brzet i starog groblja su projekti koje smo financirali iz europskih sredstava. Dakle, to su neki od većih projekata koje smo radili u prošloj godini. Od budućih projekata naravno očekujemo nastavak ovih projekata koji su već započeli kapitalni, kao što sam već naveo, obilaznica i luka. Obilaznica bi trebala biti gotova
do 10. mjeseca ove 2022. godine. I od važnijih još projekata bi istaknuo, dakle, prijavili smo isto na Europske fondove projekt izgradnje vrtića u Srijanima, dakle, ovo područje Zagore, to područje Zagore nema nijedan vrtić u blizini, dakle, pokrilo bi više naselja, gdje bi, dakle, iz Europskih fondova napravili vrtić i na taj način bi poboljšali kvalitetu života mještana u tom dijelu grada Omiša. Isto tako očekujemo izradu projektne dokumentacije za projekte koji su nam izuzetno važni, kao što je recimo zgrada javne gradske uprave, isto projekt koji namjeravamo prijaviti iz europskih fondova i još neke prometnice koje smo isto kao infrastrukturne projekte koje želimo napraviti kao preduvjet za izgradnju te zgrade. Otoci Brač i Šolta trebali bi biti povezani prvim podmorskim tunelom na Jadranu. Velika je to vijest za ova dva susjeda, ali i za ostatak zemlje. Projekt podmorskog tunela Šolta-Brač, definitivno san veliki. A kako za sada informacije stoje, san ne bi trebao ostati tek jedna obična želja, već realnost, istaknuo je načelnik općine Šolta Nikola Cesić-Karuzić. Pa gledajte, vijest je onako bombastično i jeste, međutim nije neostvarivo. U kojem vremenu će se dogoditi, ovisi od niza tih faktora. Prvo, jednim demokratskim putem treba čuti i naše Šoltane i čuti Bračane koliko ih to interesira, šta donosi povezivanje, a šta će da izgubi povezivanje, kako jedni, tako i drugi. Moje mišljenje, to je subjektivno, ja ću reći da bi Šolta puno toga dobila, dobija bi i Brač, ali Šolta, s obzirom da vi na Braču imate aerodrom, ne biste trebali biti vezani sa brodom trajektona, nego idete na aerodrom tamo. Imate Supetare najbolje povezana luka sa Splitom, imate Liti po 20 trajekata, to po noća vozi trajekt, znači u svako doba možete postati Šolti i doći na Šoltu. Imate nekoliko srednjih škola, mi nemamo ni jednu na otoku Šolti. Razvoj gospodarstva na Braču je puno ispred nas. Evo, niz, možete naći niz onosti zbog kojih bi Šolti bio interes. Jasno da bi interes i Braču. Prednosti su velike, složili bi se Šoltani. Od pristupa Bračkom aerodromu, bračkim srednjim školama, pa sve do teme razvoja poljoprivrede i turističke slike. Ja se ne zalažem, spoji se s kopnom, jer onda otok gubi svoj smisao. Međutim, dva otoka poveze i uvi se svi zalažemo za to, ajmo poveza otoke. Ne možete ih povezati trajektom kad je mali broj putnika i nije to održivo. Ovo bi bila jedna odlična investicija koja ne bi opterećivala ništa proračun općine Šolta, niti proračun općine Milina Brača, i nego ima evropskih sredstava za koje bi mogli povući u ovom realnom vremenu iz ovog programa do 2027. godine i vrlo mali udio bi bio Republike Hrvatske u tome negdje 10%. Ja. Tako da to je interesantno i gledajte, prvi korak koji je napravljen da je prošlo u županijskom planu Splitsko-dalmatinske županije, da je to ucrtano. Što još Šolta dobio s time? Znači, Hrvatske ceste jednostavno ne bi se zaustavile na Šolti, nego bi produžila se Hrvatska cesta preko Brača. Evo, to je jedan značajan i bio bi pokretač razvoja samog otoka Šolta. Evo. Velika je ovo vijest u vremenu kada mislimo da nedostaje pozitivnih poticanih tema. Načelnik je opisao kakva atmosfera trenutno vlada na otoku. Pa gledajte, virus je opasan, dileme nema, uvijek kažem ima i na Šolti, kao što je u čitavom Hrvatskom, pogotovo u Splitsko-dalmatinskom županiji, prednjačimo pred drugim županijama. I jasno da ljudi kolaju, odlaze, dolaze, iako je sad najmanji broj ljudi na Šolti, jer evo, neka je mrtva sezona, međutim svaki dan imate dvoje, troje, pa ne jedno, pa pet, pa to se provlači, ali ja bih rekao ono što je bitno, što smo mi osigurali prije nego mnogi drugi u Hrvatskom, a to je zahvaljujući našem suradnji općine Šolta, domom zdravlja i zavodom,
u Splitu, da mi svaki drugi dan radimo za naše Šoltane testiranje na otoku Šolti. I evo, zadnje vrijeme, svaku mjesec i nešto, radimo cijepljenje. S ponosom se ističe kvalitetna organizacija zdravstvenih redova na otoku Šolti. Pa bi samo napomenija da smo zadnji put imali 207 osoba koji su došli cijepiti u jedan dan, jer organiziramo to preko zavoda i doma zdravlja da to bude na Šolti, da oni ne putuju u Split. I drugo, ne čeka se u nas po 7 dana, nego svaki drugi dan je testiranje, imamo rezultate i evo, to je jedan iskorak i to je dobro za naše Šoltane. Brinemo se za njih, brinut ćemo se i više i uvijek apeliram, poštujte sve ono što su stožeri donijeli od našeg regionalnog do županijskog do nacionalnog. Nosimo maske, držimo distance, smanjujemo koliko je moguće druženja, ne bili doprinijeli šta manje oboljenju i manjom pritisku na naš zdravstveni sustav, pogotovo na bolnici. I dalje vrijedi ona, čuvajmo jedni druge, budimo odgovorni. Također očekujemo velike infrastrukturne promjene i vijesti s naših otoka. Poštovani gledatelji, za kraj još jednom pogledajmo pregled najzanimljivijih ovotjednih događanja. Veća kvaliteta života rezultira demografskim plusom u Dugopolju. Započela rekonstrukcija raskrižja Širina. Gradonačelnik Tomasović najavio planove za 2022. godinu. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Sedmica. Lijep pozdrav!